TikTok ima velikih opasnosti jer baš iz tog razloga pruža veliki sadržaj. Ne mora to uvijek biti dobar, primjeren i pristojan sadržaj na kraju krajeva. Možete naći i od dobrih, divnih, dragih ljudi do onih koji su spremni stati pred kameru i direktno vas izvrijeđati na temelju vašeg mišljenja, na temelju fizičkog izgleda i tako dalje. Na primjer, neprimjereni sadržaj, pogotovo za mlađu populaciju. Nisam sigurna na koju šemu taj algoritam funkcionira, ali stvarno izbacuje svakakav sadržaj. Sigurno na TikToku postoje opasnosti jer je jako teško izbjeći loš sadržaj u velikoj količini sadržaja koji postoji na TikToku. Na TikToku se stvaraju trendovi koji potiču mlade da rade nekakve neprimjerene, loše i čak opasne stvari. TikTok, ja mislim da je jedna od društvenih mreža koja krije najviše nekakvih opasnosti, najviše gluposti, da velim. Na TikToku se dosta, ajmo reći, potiče mržnja, pogotovo u komentarima. Niko ne zna ko stoji iza username-a user 3, 4, 5, 6, 7. To može biti doslovno bilo tko i to što djeca koja i ne bi trebala biti na TikToku ako snimaju nešto. Većinom djeca ne znaju da u postavkama bi trebali isključiti komentare, da im niko ne mora komentirati. Odrasli ljudi koji ih mogu iskorištavati komentiraju svakakve stvari, možda im i prijete ako im ne prihvate njihov zahtjev i ne odgovaraju im na porukama, mogu nauditi njima i njihove obitelji. Često ljudi snimaju druge ljude bez njihovog znanja i dopuštenja i to je jako ružno. U nekim sadržajima je prekriven zapravo neki loši, odnosno opasni, ne trendovi, već izreke i mišljenja. I jako ga lako prekriti jer naravno generacija više možda neće razumjeti koji su to, ako nije u trendu stalno s tim značenjima, s tim izrekama i tak. I zapravo vrlo lako proširiti neku misao bez da ga kreatori TikToka maknu, odnosno skinu s aplikacije. Pa čula sam primjer kad su djevojke zapravo bile onaj trend kad su mjerile si, kako se pozove tu, zapešće. Ovak je onda to bilo zapisivanje koliko ko more, kojim prstom oko zapešća i onda kao, ja sam mršavija, bla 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 bla. Čak trend možda ružnih i možda malo nakaradnih pjesama, pa onda se to dosta poslije pjeva ili piše tak okol i tak dalje. A čula sam i za onaj trend kad se, onaj trend prolaženja kroz dvije klupe. Kao spoje se dvije klupe i onda čim bliže, onda ko može sa strane prijeći kroz te klupe kao današnji i bolji. Mislim, to za djevojke bar i ono kao to je super i tako. Definitivno ima puno trendova ili izazova koji nisu nužno opasni, ali u nekim situacijama mogu dovesti do nekog problema koji je zapravo stvoren iz ničega, samo iz nekog zabave. Prvenstveno ja sam mišljenja da TikTok nije za djecu. Da za mlade, ali to je ono, od prvog srednjeg pa nadalje. Mislim da roditelji ne bi trebali djeci dopuštati da koriste previše TikTok. TikTok može biti dobar, može biti poučan, zanimljiv, ali isto tako ima i jako puno lošeg sadržaja na njemu. Može biti vrlo zarazan i može se vrlo lako to pretvoriti u cjelodnevno scrollanje po TikToku. A postoji neko novo ažuriranje na TikToku, znači gdje roditelji mogu postaviti znači, neke granice za djecu. Na primjer,
neko određeno vrijeme koliko oni mogu biti na toj mreži. Trebali bi obratiti pozornost na postavke i privatnost jer djeca ponekad snimaju videe i nisu svjesni da oni objave to i da možda velik dio publike može to vidjeti i možda može doći do javljanja nekih stranaca i djeca to ne razumiju baš dobro, pa mislim da je to bitno. Mislim da je vrlo bitno da su djeca koje su u mlađoj dobi da stave profile na privatne. Velika opasnost može biti ako budu izloženi previše ljudi ili svakakvi komentari mogu biti napisani i svakakve poruke poslane ako je profil nije privatan.